Ne, ne, čuo sam da se nije bilo baš prilično. Kad mjesec, ono, pitalo se što je ekipa. Vidim kako se jednak trudiš. E, pa vidiš, dobro je zlat, super. E, obit ćemo imamo onak ljuto facu, ne znam zašto. Aha, beach face, resim. Resim, beach face. Jer ok, pa vam odlokam, ne znam kao, ja vam nisam baš inače model za slikanje, pa ne znam. Super si, super si. Je Tina Miličević, 25-godišnja majka, mogu reći žena i kraljica. Žena koja stvara fantastične priče, a spojila nas je naša zajednička prekrasna prijateljica i njoj se zahvaljujem na tome jer smo dobili, evo, upravo ispred vas suvenir ne samo Turopolja, nego suvenir Hrvatske. Mogu sa onako velikim hvalama reći na reakcije iz Švedske koje su se pokazale kao dobitna kombinacija jer su naše naušnice otišle u Kataloniju, završile su u Štokholmu na ušima našeg veleposlanika Grbića. Ne njega, nego njegove supruge. Ali je želja bila sljedeća, spojiti ono što je najvažnije, kulturna baština našeg kraja, turizam, moderna održiva moda. A danas ovdje, baš u muzeju Turopolje, vidimo koliko povijesti imamo, koliko povijesti nosimo, a na nama je da je osuvremenimo. I se u održivu modu, a to je ključ koji opet prodaje praktički cijeli svijet, jer moramo gledati da se odgovorno ponašamo prema našoj tradiciji. Pa naravno, ovako. Prva, znači, ideja je bila nešto što asocira na sve ovo što je danas u trendu. I ja kako se uvijek osvrćem na to da budu i prirodni materijali i da ekološki pristupam svemu, prvo mi je palo na pamet materijale koje doma držim, a to su najčešće unitasov, pamučni konac i sve naši iz hrvatske proizvodnje što volim njegovati. I taj bijeli konac mi je prvo bio, rekao, pa da, heklanje. I plus trend koji putuje. Rekao, a obično ja imam uvijek nakit u svojim kolekcijama, tako da, po tome sam poznata gdje god dođem, uvijek dođe i nakit u mojim kolekcijama, to je ljudima onak zanimljiv moment. Jedna mi je bilo, rekao, zašto ne bi onaj miljeić koji je stavio na stolu smanjila do maksimalnih granica i stavila ga negdje gdje može se svakodnevno primjenjivati, a idealna pozicija su ili naučnice, broš, nešto što može biti i svečani moment, ali i svakodnevni. I tako u principu su neke primjerci sitni nastali i evo. Da, mislim da se vidi da smo ovdje pokazali da mi možemo biti najbolji ambasadori naše tradicije. I mi kao žene moramo podržavati jedne druge i davati mogućnost da su vidljive, jer je danas vrlo teško pokazati svoje kvalitetne strane, a evo, jako mi je drago da je danas Tina ovdje i pokazuje baš ono što voli i sa srcem i sa dušom i stvara nešto sa ljubavlju. A će dobiti posebnu notu u vrijeme Ruže Zagrebačke županije, jer sam motiv koji smo pokrenuli prošle godine također se bilježio na tradiciji i želimo pokazati da sve što radimo, radimo smisleno, sa vizijom i sa željom da se promocija našeg kraja što bolje prezentira u svakom pogledu i svakom kraju, ne samo našeg dijela Republike Hrvatske, nego i šire. Stoga, Tina, tvoje podi, voljela bi da se predstaviš, da svijet zna o tebi, sve to što radiš, kako si počela, kako si startala, jer sa svojih tek 25 ona čini čuda. Lokacija, destinacija, možda ključ uspjeha vidljivosti lokalne zajednice. A danas nismo samo ovdje da bi podržali lokalnu modu, nego smo ovdje da bi mi žene podržale jedne druge. Ojačale i osnažile našu ulogu ne samo u sektoru turizma, evo, nego jednostavno tako
i u dizajnu, te mi je danas izuzetno drago da je danas sa mnom ovdje Tina Miličević, koja je velikogorička modna dizajnerica, to mogu službeno reći. Osoba koja je prepoznala želju naše turističke zajednice Zagrebačke županije za spojom kulturnih dobara, naše ljepote i rada koja nam je ključ, spojom onog možda što je trendi sada ili ti rim tim tagi dim, i ispričati priču kako su tabletići naših baka dobili novu dimenziju. Sve to počinje s folklorom kojim se bavim od malena, gdje su mi roditelji voditelji i uvijek sam bila involvirana u to sve i u ono što se dešava iza kulisa. Znači, obično su djeca išla na probu, odradila probu i išla doma. Kad su išla na nastup, dobila nošnje. E, ja sam bila tamo gdje se i peglale te nošnje, uređivale i pripremale i općenito skladištile. Tako da sam u principu od malena u tim krpicama koje su mene jako intrigirale. I kao dijete nije ti to neki motiv koji misliš da bi ti mogao prožiti se do kraja života kroz svakakve projekte. Ali eto, sad kad vraćam misli unazad, ispada da sam ja u principu jako u kontaktu s time bila uvijek. I tako sam i odlučila, kad sam trebala upisati srednju školu, ja nisam znala šta bi. Znači, ja sam htjela za auto lakirera, tako da nema veze s ničim uglavnom. Ali su mi rekli, pa kao probaj nešto u smjeru tekstila, nikad ne znam gdje ćete odvesti. Sreća, moja mama je to bila u pravu. Ona nije upala u školu primijenjene umjetnosti jer davno nisu imali novaca za prijamne ni za ništa i rekla, ajde probaj. I ja sam onak, dobro, ne znam šta je to uopće, ali idem probat, mama me zamolila, pade. Upala sam naravno među prvima na listi, to su bile, ja kažem, najbolje 4 godine u mom životu, samo zato što je tamo bila tolika sloboda kreiranja i odlučivanja s čime želiš započeti. A ja sam naravno svojim profesoricama uvijek nosila taj komadić folklora, neku krpicu, uvijek je taj tekstil putovao sa mnom. Tata šta god bi imao od ostataka, ako je nešto bilo potrgano ili otpis, ja sam naravno to nosila. I od toga vlasnica tvrtke, poduzetnica, tako da ovdje imamo mladu ženu poduzetnicu koja stvara svoju priču i želimo joj dati punu podršku. Na njezinoj Instagram stranici, jel tako možete napraviti narudžbe i na e-mail adres. I uskoro će biti i web stranica, tako da cijenu gledam da bude prihvatljiva svima, tako da...